750 sekunde od ovoga Jelena Mužičina Slavica i Brno. Prošli put u odlici Slavica sa Alvijem izražava sa 13 pozvala bez ispita samo 440 konja, a onda Glavno za 80 sa 750 konja od Jumfulaga. Dakle, Mužičina Jelena Slavica Brno Gostom Branke Hrvatska 13 450 konja ulazi bez ispita nakon toga Pavlaček će uzeti sa 750 konja. Ovo će biti propušao od Čečeg grada Nasa. Definitivno najveća čvrpina sa Štozaca, Hrvatska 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 Slavica Ekletor vozi. je Dani Šišića i jedan najpravnik vozi Dani Sukikaka. Evo ide. Danas se kada ne bi zaslužila neki bolja za Slavicu za Slavicu. Ode Slavica, Činek, kako je Slavica,